U nastavku ćemo o fenomenu zvanom turske serije i to sa dobrim razlogom. Serija Sjever i Jug koju emitira TV1 i mreža svakog radnog dana u 20 sati doslovce je prikovala veliki broj gledatelja Bosne i Hercegovine za male ekrane. Serija Sjever i Jug bilježi rekordnu gledanost u Bosni i Hercegovini, što zapravo i nije neko iznenađenje budući je ova serija iznimno gledana u čak 22 države svijeta. Sjever i Jug trenutno je najpopularnija serija i u Turskoj. E sad, o ovoj temi ćemo i u nastavku. Naša novinarka Emina Delić upravo se vratila iz Turske gdje je boravila nekih desetak dana. Emina, dobro ti večer. Dobro večer. Evo, pravo iz Turske, točnije iz Ankare u Sarajevo. Onako iz prve ruke da čujemo, dakle, koje to serije prati turska publika. Pa evo, u Turskoj se trenutno emituje nekih desetak serija od kojih su na moje oduševljenje i nadam se naravno i na oduševljenje naših gledatelja. Najgledanije je upravo serija Sjever i Jug koju si spominjala koja se emituje u programu naše televizije i serija Sulejman Veličanstveni. Mi nekako nismo televizija koja inače hvali sama sebe, pustimo da to rade drugi, ali ovog puta zaista moram. Moram zapravo pohvaliti upravu TV1, odnosno one ljude koji su bili zaduženi za i jesu zaduženi za ovaj dio programa i koji su evo napravili sjajan, odličan izbor upravo kupivši i emitirajući ovu seriju u programu TV1. Ono što je posebno interesantno i evo što mi je posebno drago istaći i spomenuti jeste da glavni glumac serije Sjever Jug, Kivin Štatlitug, koja je onako mami uzdahe, pripadnica ljepšeg, nježnijeg spola, jeste glumac bosanskih korijena kojeg Turci nazivaju turskim Brad Pittom. On je izuzetno popularan u Turskoj, evo sve popularniji u Bosni i Hercegovini, ali i u Hrvatskoj, u kojoj se također emitira ova serija. Često i sam sa velikim ponosom ističe da ima bosanske korijene. E dobro, nadamo se da će se vratiti bosanskim korijenima i da će nam uskoro doći u Bosnu i Hercegovinu. A u čemu je generalno tajna uspjeha turskih serija koje su onako definitivno, čini se, potisnule latinoameričke serije? Pa evo, mislim da je tajna upravo u tome što su turske serije zaista podigle produkcijski standard. Ambicioznije su od latinoameričkih serija koje spominješ. Scenarij kod turskih serija jako često se zasniva na provjere literarnim dijelima. Serija čije je snimanje počelo prije nekoliko mjeseci, još nije otkriven ni naziv serije, dakle uskoro će se i ona pojaviti na tržištu kako u Turskoj, tako i u ostalim zemljama svijeta. Radi se prema dijelu provjerenog poznatog turskog pisca Orhana Pamuka, koji je naravno veliki pisac i u cijelom svijetu prije nekoliko godina dobio je Nobelovu nagradu za književnost. Tako i ova serija koju emitira naša kuća Sjever i Jug rađena je prema provjerenom literarnom predlošku na romanu poznatog američkog pisca Irvina Shoa i to pod nazivom Rich Man, Poor Man. Ono što također rade Turci u turskim serijama jeste da angažiraju najpoznatije turske glumce, kako pozorišne, tako i filmske glumce. U seriji Sjever i Jug dvije glavne uloge tumače dva izuzetno popularna turska glumca, da ne pogriješim imena, to su Kivin Štatlitug i Bugru Gulsoja. Taj se potez pokazao zaista odličnim, jer evo seriju o kojoj govorimo gleda 60% Turaka. Serija je izuzetno popularna, kako smo već kazali, i posebno je popularna među mlađim, da kažemo, urbanijim dijelom populacije u Turskoj. Iznimno, onako fascinirajuće zaista brojke i odlična čini se formula za uspjeh, jer je gledanost ogromna ovdje u Bosni i Hercegovini. A što, meni interesira što kaže struka, u stvari, kako kritičari ocjenjuju serije? Znamo da su kod gledatelja jako popularne. Pa evo, kada je u pitanju struka, odnosno kritičari, konkretno za seriju Sjever i Jug, čini se zaista da se u potpunosti slažu sa publikom. Serija Sjever i Jug spada u red najgledanijih serija svih vremena. Evo, glavni glumac kojeg smo spominjali, Kivin Štatlitug, dobio je najprestižniju tursku nagradu Zlatni leptir, i to za najbolje glumca u 2012. godini. A sama serija također je dobila nekih desetak izuzetno bitnih, važnih, velikih nagrada, pa tako i nagradu za najbolju seriju u 2011. i 2012. godini. Turska, čini se, od turskih serija ima i jako veliki profit. Koliko se godišnje uopće snimi serija u Turskoj? Pa teško je, čini se, to precizno utvrditi, ali mislim da to nije više od nekih 10 serija godišnje. Riječ je o nekih 10.000 sati serijskog programa. Evo, samo u prošloj godini turske serije emitirane su u 25 država svijeta. Gledalo ih je oko 150 miliona gledalaca izvan Turske, a samo na izvoz serija, evo to što si sama spomenula u svom pitanju, Turska je prošle godine kasirala basnoslovnu cifru od 70 miliona američkih dolara,
što je definitivno jako puno. Jako, jako puno. Emina, evo još za kraj, da ne ostanemo dužni, a to je nekako uvijek interesantna tema, dakle, koji su najplaćeniji onda turski glumci kada se tolike brojke vrte u svemu? Pa među najplaćenijim i najpopularnijim svakako evo i naš glavni glumac bosanskih korijena, ponovo to ističemo i ponavljamo, Kivin Štatlitug, koji interpretira glavnu ulogu u seriji Sjever-Jug. Među glumicama tu su Džansu Dere, koja je glavna glumica u seriji koju su Bosanci i Hercegovci imali priliku gledati, serija Sila, i Berin Sad, koja je također glumila u nekoliko poznatih turskih serija kao što su serija Strasti Orijenta, Izgubljena čast, Osveta i evo nekim drugim poznatim turskim serijama. Emina, hvala ti lijepo za sve ove informacije. Puno toga smo nekako zanimljivog čuli pa i naučili. U svakom slučaju, sad si slobodna pa se vidimo u 20 sati da gledamo zajedno. Važno, nećemo propustiti. Emina, hvala lijepo.